Mi se tu držimo tradicije. Kako se proizvodili sol nekad, mi je proizvodimo danas. Ova solana je posebna i šteta bi bilo uništiti tu prirodu, to prirodno dobivanje soli. Bez sunca i vjetra soli nema. Ova solana nije samo solana, to je isto tako ornitološki rezervat. Za stvaranje soli bitan je suživot svih čimbenika. Moramo se brinuti i za životinjski svijet, i za biljni svijet, i za ljude koji rade u našoj solani, i za cijeli biodinamički sustav ovoga kraja. Koliko je stara ova solana? Pa, solana je stara više od 1500 godina. Još su stari Rimljani vadili sol na ovom području. Čula sam da je neko vrijeme čak ova solana bila zatvorena. Da, solana je bila zatvorena u periodu od 500 godina. Zatvorili su je Mlečani radi monopola nad proizvodnjom soli. Kako se proizvodi ta sol? Tih 1500 Sol se godina. proizvodi na sasvim jednostavan i prirodan način. Onako kako nam je naša priroda to podarila. Znači, putem mora, sunca i vjetra. I na nikako drugačije. Ovo je sol proizvedena na potpuno ekološki način. Razlika između ekološke i industrijske je u tome što je naša ekološka sol puna raznih minerala bitnih za normalno funkcioniranje ljudskog organizma. Osim mora, sunca i vjetra, definitivno to je i ljudska ruka kao nekako nezamjenjiva. Naravno. Tu je ljudska ruka nezamjenjiva, a tu ljude rade generacijama, njihovi očevi, djedovi su tu radili, tako da jako je bitna za ljude iz ovog kraja. Znači samo znanje berbe soli se generacijama očuvalo i dan danas. Da, znanje berbe soli se generacijama prenosi i to je sastavni dio ovih ljudi. Ivica, kako vi stvarate tu sol? Napumpavamo bazene sa salamurom koja traje otprilike isparenja do 10 dana i opet ovisi o dnevnom isparenju. I nakon 10 dana gdje je kristalizacijska bazeni ispušta se salamura i iza toga dolaze radnici koji to skupljaju sa adekvatnim alatom. Stvaranje soli ovisi jako puno o broju sunčanih dana. U sunčanih dana i u vjetru. Kako se danas bere sole, koja je razlika kako se nekada, kako se danas? Daleko je prije bilo daleko teži način sakupljanja soli. Tu je dosta radilo i ženske radne snage koje su bile, one su pretežno kupile sol, a muškarci su nosili. I vaš otac je radio tu? Da, moj otac i stric su tu radili. Znači ova solana je na neki način vama majka? Pa, otprilike tako, i mnoge su se brakovi tu povezali. Konkretno moja žena je tu radila i tu smo se upoznali tako da smo se tu ženili.
Ivana, dobar dan. Dobar dan. Osim ljudske ruke, znači u proizvodnji ovdje soli, kao što vidim i primijetim, nalazi se jedna cijela obitelj biljaka i životinja. Pa točno tako, znači ova solana nije samo solana, to je isto tako ornitološki rezervat. Znači imamo bogatstvo ptičjeg svijeta, međutim isto tako i uz ptice imamo i bogat biljni svijet. Ovdje kroz godinu zna biti preko 200-250 vrsta ptica. Najpoznatija među njima s kojom se dičimo je vlastelica. Znači to je u biti ptica koja se u Hrvatskoj nigdje ne gnijezdi nego samo tu na našoj solani i to uglavnom u jako malom broju, svega možda 10-ak, 15-ak parova. Na poljima soli vidim i u bazenima jako puno jedne biljke. Koja je to biljka i zašto se ona koristi? Polja su puna znači biljke slanuše, to je biljka koja je specifična za područja solana, to jest gdje je muljevito dno. Slanuša se može jesti ovako sirova, a može se i kuhati kao povrće. Sigurno da je jako bogata mineralima s obzirom da raste iz ovoga ljekovitog blata. Zanimljivo je da imate jedan poseban proizvod koji se zove cvijet soli. Pa točno tako. U bazenima gdje je sol kristalizira na površini morske vode se stvara kao, možemo reći, neki korica leda izgleda, to je u principu cvijet soli. To je najbolja, najkvalitetnija sol koja se ručno ubire sa površine morske vode sa mikronskim sitima. Ivane, priča se o cvijetu soli na veliko u zadnje vrijeme, da je to proizvod za zdravlje i za ljepotu. Po čemu je taj proizvod uopće specifičan? Cvijet soli u principu za razliku od obične soli izuzetno puno više minerala ima nego obična sol, puno je zdraviji u prehrani i ono što je jako bitno za istaknuti, ne koristi se u procesu kuhanja, nego se koristi na kraju priče kad imate gotovo jelo kao onaj nekakav završni dodir koji jednostavno digne tu cijelu priču za jednu još ljestvicu iznad. I cvijet soli je u principu na neki način kavijar soli. Da li imate u planu plasirati ovu sol na inozemna tržišta? Već jesmo pokušali, isto tako imamo uspjehe, naravno to je u principu i je jedna od glavnih intencija da tu sol koja je stvarno vrhunske kvalitete, o kojoj su i u Hrvatskoj prepoznali, sve više ljudi prepoznaju vani njenu kvalitetu. Konkretno izvoz imamo jako uspješan suradnju sa Japanom gdje smo izvezli jednu izvjesnu količinu cvijeta soli. Japansko tržište, oni su izuzetno poznati kao perfekcionisti, ukoliko oni cijene našu sol, onda možemo stvarno reći da je ta sol vrhunska. Josipa, reci nam što je to što je čarobno u ovom muzeju soli u Ninu? Naš muzej čarovan se time što je jedinstven u ovom dijelu Dalmacije. Turiste koji nam dolaze od svih dijelova svijeta oduševljavaju sami alati koji se nalaze u ovom muzeju, koji prikazuju kako se sol nekada prikupljala. Oduševljavaju ih naše stare fotografije koje prikazuju ljude koji su se naporno mučili kako bi došli do soli, koja je zapravo neizostavna namirnica u svakodnevnom životu. Muzejsko-prodajni prostor Priča o soli u Zagrebu specifičan je po tome što posjetiteljima daje priču o tradicionalnoj proizvodnji soli od prošlosti do sadašnjosti. U našem muzejsko-prodajnom prostoru posjetitelji mogu kupiti prirodnu morsku sol, krupnu, sitnu i cvijet soli koji je posebno cijenjen u kulinarstvu, ali i u izradi prirodne kozmetike.